Što kćerka radi, majka je radila. Ne raduj se padu svog neprijatelja, ali nemoj ni žuriti da ga podigneš. Kako u srcu misli, takav je. Dok podučavate, učite. Pobrinite se da budete s jednakima ako se namjeravate posvađati s nadređenima. Majka razumije ono što dijete ne kaže. Da nije straha, grijeh bi bio sladak. Starenjem čovjeku vid se pogoršava, ali mu to omogućuje da vidi više. Među onima koji se smiju, ne plačite. Među onima koji plaču, ne smijte se. Naučite svoj jezik da kaže ne znam, umjesto da nešto izmišlja. Da Bog živi na zemlji, ljudi bi mu razbili prozore. Bog ne može biti svugdje odjednom, zato je stvorio majke. Svi se žali na nedostatak novca, ali niko na nedostatak pameti. Ako se problem može riješiti novcem, onda to nije problem, nego trošak. Ne otvarajte prodavnicu ako se ne znate nasmiješiti. Život nije tako dobar s novcem koliko je loš bez njega. Kada bi bogati mogli unajmiti siromašne da umru za njih, siromašni bi jako lijepo zarađivali. Utopljenik će se uhvatiti za vrh mača. Vođa nije nužno onaj koji zna put, već onaj koji misli da zna put. Čovjek predobar za svijet nije dobar za svoju ženu. U različitim godinama osoba se osjeća drugačije. Kad se budala pošalje na pijacu, svi su trgovci sretni. Osoba koja putuje zna jako puno. Ko ništa ne zna, ni u šta ne sumnja. Neutemeljena mržnja je ozbiljna bolest. Osoba je usamljena dok ne pronađe sebe. Iskustvo je majka mudrosti. Svaki čovjek zna da mora umrijeti, ali niko u to ne vjeruje. Bolje je 2 put pitati, nego jednom pogriješiti. Nije svako pitanje ono koje zaslužuje odgovor. Ako je učenik pametan, učitelj dobija zasluge. Ako želite znati šta Bog misli o novcu, pogledajte ljude kojima ga daje. Posudite svoj novac i izgubite prijatelja. Čuvajte se osobe koja vam daje savjete prema vlastitim interesima.
Puno sam naučio od svojih učitelja, više od svojih prijatelja, a najviše od svojih učenika. Mala rupa može potopiti veliki brod. Onaj ko podnosi uvredu, poziva na ozljedu. Novac će vam kupiti sve osim zdravog razuma. Drveće je stvoreno za društvo čovječanstva. Glupa rješenja koja uspiju i dalje su glupa rješenja. Ne vidimo stvari onakvima kakve jesu, mi vidimo stvari onakvima kakvi jesmo. Ne prodaj sunce da bi kupio svijeću. Jadna budala je koja padne na leđa i razbije nos. Ko uživa u svom životu, vrši volju stvoritelja. Bogataš nosi Boga u džepu, siromah u srcu. Ako stvari nisu onakve kakve želite, poželite ih onakve kakve jesu. Dodaš li istini, nešto joj oduzmeš. Nikada ne prilazi jarcu s prijeda, konju straga, a budali s obe strane. Ne bacaj kamen u bunar iz kojeg piješ. Bolje 10 puta bolestan nego jednom mrtav. Ako uvijek mora biti bolje, nikada ne može biti dovoljno dobro. Budala koja zna šutiti, ubraja se među mudri. U ogledalu svako vidi svog najboljeg prijatelja. Bolji je pakao podijeljen s mudracem nego raj s budalom. Ako ste ogorčeni u srcu, šećer u ustima vam neće pomoći. Svakom jadniku suho grlo i mokre čizme. Čuvaj se mirne vode, mirnog psa i mirnog neprijatelja. Muškarac je nesiguran u vezi svoje žene kada zna da ona zaslužuje bolje. Budala je sam sebi doušnik. Pola istine je cijela laž. Ako ne znaš za šta živiš, još nisi živio. Ako nisi bolja osoba sutra nego danas, koju potrebu imaš za sutra? Tvoja duša se hrani kad si ljubazan, a uništava se kad si okrutan. Ne odvajaj se od zajednice. Najviša forma mudrosti je ljubaznost. Mi ne možemo riješiti naše probleme sa istim razmišljanjem s kojim smo ih stvorili. Čak i u ovom svijetu može se okusiti rajska radost. Iskustvo je majka mudrosti.
svako pitanje ne zaslužuje odgovor. Sudite o svakoj osobi u korist sumnje. Ne budi mudar na riječima, budi mudar na djelima. Prije nego izgovoriš riječ, ti si gospodar, poslije ti si budala. Među onima koji stoje, nemoj sjediti. Nemoj živjeti u gradu gdje nema doktora. Jedini istinski mrtvi ljudi su oni koji su zaboravljeni. Ljudi prave planove, Bog se smije. Lakše je čuvati vreću punu muha nego zaljubljenu djevojku. Ljubav je slatki san, a brak alarm za buđenje. Sve stvari rastu s vremenom osim tuge. Ne postoji ništa tako cjelovito kao slomljeno srce. Kazna za lažova je ta što i kada govori istinu, nikomu ne vjeruje. Bog je dao ljudima 2 uha i 1 usta, zato slušaj više i pričaj manje. I riba i gost počinju smrditi nakon 3 dana.